O, dobro nam došli natrag. Nadam se da je puno kvalitetnih sati uloženo u igri kukičanje, hook game. Igrali smo to prošli puta, pobjedio sam, samo da se zna. Ovoga puta ćemo se primiti posla i nećemo raditi najveću smjesu za palačinke, nego ćemo raditi betonske tegle za vaše cvijeće i sukulente. Ako ne znate što su sukulenti, to su vam kaktusi, aloe vera, magarčev rep, svekrvin jezik, koji se isto zove zmijski jezik. Googlajte, ne lažem. Nije problematično, jednostavno je, naučit ćete sve danas. Trebalo ući taman kako smo i zamislili, to ćemo malo još popraviti. Ostanite dalje uz Lidlov YouTube kanal jer sljedeći puta isto imamo za vas nešto originalno i korisno što možete napraviti doma. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Tada!